Ja sam Ivica Buljan, kazališni režiser i kao i svake godine dolazim na festival Tolerancije, ovaj put deveti. E, pozivam svu publiku da na ovom festivalu vide jedan širok presjek filmova, predavanja, razgovora na temu tolerancije koja je u društvu u kakvom živimo danas tema broj jedan. E, tolerancija se uči na svakom koraku i mislim da nikad ne možemo biti dovoljno tolerantni prema svemu drugačije mi moramo se naučiti da smo i mi puno, u puno segmenata drugačiji od drugih i da ih moramo naučiti poštovati i cijeniti trpljenje je neka vrsta prisilne tolerancije bih rekao znači biti pored nekoga trpjeti njegovu drugačijost a tolerancija je uvažavanje